Volonterske akcije u našoj školi su raznovrsne, dotiču se međupredmetnih tema održivog razvoja, građanskog odgoja i osobnog i socijalnog razvoja. Ispred škole uređujemo i ukrašavamo i okoliš i našu okolinu. Isto tako surađujemo sa mjesnim odborima, sadimo bilje, pokušavamo pozitivno djelovati i donositi pozitivne promjene. Mi sad tu volontiramo. Ove kugliće ćemo prodati na priredbi, novce ćemo dati djeci u Africi. Naš volonterski klub postoji od 2019. godine, vrlo smo aktivni, redovito imamo volonterske akcije, humanitarne i dobrotvorne aktivnosti koje su u stvari dio naše svakodnevice. Radimo plan akcije, organiziramo isto tako događanja u suradnji sa lokalnom zajednicom. Daj pozdrav jer idemo na TV! Volontiramo da bi pomagali drugima naravno i da bi uljepšali našu školu i naš osjećaj u školi. Volontiranjem vježbamo komunicirati s drugima. Pomažemo onima kojima je pomoć jako potrebna. Razvijamo ljudske vrijednosti, empatiju, solidarnost i razumijevanje. Gradimo poštovanje prema drugima i različitima. U školi prikupljamo donacije za potrebite. Prikupljamo i stvari za azil za životinje. U našim školama, matičnoj i područnoj, potičemo i inkluzivno volontiranje i obiteljsko volontiranje, gdje je onda veliki naglasak da nam se pridružuju osim učenika i svih djelatnika škole i roditelji. Sudjelovali smo u natjecanju Druga bio vrt i dobili smo puzzle. Dobili smo ove tu male knjižice i za sadić. Volontiranje je izbor. I ko želi volontirati, neka volontira.